Evo, jedini razlog zbog kojeg dužnosnik lokalni u ovom trenutku odstupa je ako dobije više od mjesec dana bezuvjetne kazne zatvora. Vidjeli smo požeškog župana koji je ostao usprkos 10 mjeseci uvjetne. U kom smjeru bi po vama trebalo mijenjati zakon? Pa vidimo da je ovaj cijeli slučaj zapravo jedan uobičajeni dan, u radni dan u HDZ-u. Dakle, namještaju sve zakone prema sebi, u svim su institucijama koje zapravo podržavaju ovaj status quo. Evo vidimo ovdje i čak i policajci su pomogli da se sakrije činjenica da je župan, evo navodno, ili ako se dokaže da je vozio uz promile, dakle, bio je vozač, a ne suvozač. Bili smo tada, dakle, nismo bili u Saboru, nismo bili parlamentarna stranka tada, ali smo u javnosti bili protiv lex šerifa, protiv izmjena zakona na način da zapravo osiguravaju, je li, da su ti šerifi nesmjenjivi. Dakle, sada je čak i ono, ako padne proračun, ne pada gradonačelnik, nego pada gradsko vijeće, tek iz drugog, trećeg puta onda padne i gradonačelnik. Dakle, bili smo protiv cijelog tog sustava koji je, je se to tada zvalo možda i Bandić, Lex Bandić, koji je osiguravao, da šerifi koji su 20-30 godina na vlasti budu i dalje. Dakle, ali ja bih rekla, evo, cijeli ovaj slučaj, jedan uobičajeni radni dan u životu HDZ čelnika. Koji bi po vama trebali biti razlozi kada lokalni čelnik više ne može biti na svojoj poziciji? Pa svakako, bilo kakva pravomoćna presuda koja dokaže, da je čelnik, dužnosnik, kriv, i dokaže se na sudu. Ali u ovom slučaju zapravo je, bi bilo i moralno, dakle nakon ovoga 11 mjeseci je trebalo, dakle, da se ustanovi greška u jednom, ne znam, nekakvom prekršaju ili kaznenom djelu kojega, ne znam, kod bilo kojeg običnog građanina, da tako kažem, običnog građanina, riješite u 3 dana. Ovdje 11 mjeseci se analizira. Da se ja budu očekaju. Da li je možda pametno da takve dužnosnici odu kada im se primjerice odredi istražni zatvor? Pa da smo, kako ćemo reći, da smo normalna država demokratskih standarda, čelnici bi sami imali odgovornost i, dakle, bili toliko odgovorni i da sami daju ostavke. Očito tako društvo nismo. Društvo smo koje, evo, organizirano je na taj način zapravo da sve institucije štite vladajuću kastu na vlasti. Dobro, očito smo državu koju to treba zakonski propisati. U kojem trenutku po vama se treba odstupiti? Je to pušnica, je to istražni zatvor? Pa sigurno, ako su, ako je u istražnom zatvoru neko, ako su sigurno pravomoćne presude i tako dalje, dakle, ne može se dopustiti, da netko sa pravomoćnom presudom jednostavno se i natječe ponovo za nekakve funkcije. Je li išta dobro donio lex šerif, je li ustabilio vlast? Prije su više padale lokalne vlasti. Pa, ja bih rekla da se stalno zapravo pokušava, ono kad mijenjate zakonski okvir da i mijenja se, da se pogoduje točno konkretnom jednom slučaju, ne misli se na cjelinu, na cijelo društvo, nikad nije dobro. Dakle, ovi lex šerifi uvijek su zapravo izmjene tih zakona, uvijek idu ciljano prema jednoj određenoj osobi ili jednoj određenoj skupini i ostanku njih na vlasti. To zapravo nikad nije dobro. Nikad ne rade zapravo u javnom interesu, u interesu zajednice, nego u interesu, evo, konkretno stranke na vlasti koja je 30 godina vlada Hrvatska. Hvala.